trebalo reagirati već unutar ova dva tjedna dok traje službena kampanja? To morate pitati Ustavni sud. Zašto vi ne prijavite? Zašto vi ne prijavite? Ustavni sud može sam reagirati, nema potrebe da ih to počne. A sad kad su liste sa objavljene, ističe se HDZ po doista malom broju žena na tim listama. Zbog čega je HDZ-u teško pronaći žene za sabor? Pa, potpuno redundantna tema. Dakle, imamo 38 ili 39 žena na listama. U prošlom sazivu bilo je 19 zastupnica, više HDZ imao zastupnica nego 5, 6 ili 7 ostalih parlamentarnih stranaka skupa. Imamo članice vlade, imamo članice 2 od 4 Europskog parlamenta, imamo potpredsjednicu Europske komisije, imamo glavnu tajnicu Vijeća Europe, imamo članicu revizorskog suda. Prema tome, ta teza jednostavno ne stoji. Pogledajte na kraju kakva će biti distribucija mjesta u Saboru. I mislim da s te strane što se tiče žena u stranci daju ogroman doprinos i sve ove koje su na listi su sjajne i to je ono što će biti najvažnije. Žene ne žele ili ih vi ne možete pronaći? Kako mislite ne žele? Ne žele članice HDZ-a biti na listi ili ih vi ne možete pronaći? U čemu je stvar? Stvar je u tome, gospođo, dakle, za razliku od malih stranaka koje nisu u poziciji da osvajaju mandate u svim izbornim jedinicama, koje nisu u poziciji da osvajaju mandate svih županija. HDZ je velika, najsnažnija utjecajna stranka koja ima jedina pravu, punu teritorijalnu prisutnost diljem Hrvatske, svih gradova, svih općina. Vodite računa da mi imamo povjerenje u 45% gradova i općina u Hrvatskoj, da imamo 15-20 županija u Hrvatskoj, da je broj ljudi koji je kandidiran za ove liste bio oko skoro 600 ljudi. I u toj vježbi filtriranja kandidata da mi dođemo do broja koji je 154, to jednostavno nije jednostavna vježba. Mislim da smo mi tu napravili maksimum koji smo mogli. Predsjednik je danas...